U vrijeme robota, pola tisućljeća je razoran rat pustošio zemlju. Kršena snagama okrutnog kiborga, znanog samo kao general, ljudska vrsta imala je samo izgubljenu nadu. U to najmračnije vrijeme, ljudski ratnik, zvan Eon, opremljen moćnom šakom, težio je pobjedi uništavajući generala i samoga sebe. Stotinu godina je prošlo, a sjećanja na rat nisu izbljedjela. Još uvijek, legende o šaci Eona negdje postoje i ustrajno odolijevaju. Blistavi nebom leti kao Feniks u visine beskrajne. Svladava sve oluje i uranja u oceane tame. Učinit će sve da nekoga spasi i pomogne. Bori se hrabro protiv sila tame. On ima srce od čelika, on ima mudrost sjajnog sunca mjeseca. Pravi je heroj što čuje glas, Iron Kid je ovdje da spasi nas. On ima srce od čelika, on ima mudrost sjajnog sunca mjeseca. Pravi je heroj što čuje glas, Iron Kid je ovdje da spasi nas. Pravi je heroj što čuje glas, Iron Kid je ovdje da spasi nas. Legendarna šaka. Ona je ovdje. Crna ljepotica. Prošlo je previše vremena, Gaf. Onaj za kim tragaš ne postoji. Zašto mi onda to ne predaš? Nije loše, ovo će biti zabavno. Baton! Dođi, idemo! Hej, stani ti mali balavče! O, ne! Stani, ti glupi smetlar. Samo čekaj da te dohvatimo. Misliš, ako ga dohvatimo, taj klinac je brz. Hajde, uhvatite me ako možete! Batone! Plan B! Pripremi se! Ne mogu vjerovati da sam prošao 4 godine škole poslušnosti za ovo. Pazite ove zavoje, dečki! Hej, mali, stani! Stani, balavče. Sad! Ha! Vidiš što se događa kad nisi pažljiv. A, Dobar pogodak, Batone! to ja zovem razorna pobjeda. Prešao si sve granice, balavče. Što? A! Dobro, ti ljudsko smeće.
Zar ovi dečki ne znaju kad treba odustati? Sada vas imamo. A zar ti ne znaš kad treba bježati? A? Nema šanse. Kamo je nestao most? Kako je mogao jednostavno nestati? Želio bih da i mi možemo samo nestati. Sigurno si krivo skrenuo, Marti. Požuri, smisli nešto. A? Ovdje je prije bio most, kunem se. To je to. Vrijeme je da se pozdravim sa svojim repom. Propali smo, ti i tvoje genijalne ideje. Uhvaćeni u klopku kao štakori. A znate što mi ovdje radimo štakorima? Marti, požuri, misli na nešto, bilo što. Bilo što? Nisam tako mislio. A, Oprosti, Batone. ne opet, mrzim visine. A, pozliće mi. Čekaj, ne. Dohvati ga! Vidimo se kasnije. Ah! Ah, wow! Nemoj me pustiti, molim te. E ti mali! O, Marti, da nemam čip odanosti pobjedio bih te. Da li znaš kako je osjetljiv mehanizam u mom repu? Slušaš li me? Kada ćeš naučiti? Ako mi donosiš smeće, nema love. Nikad nećeš otići iz ove pustoši s tom kramom. Misliš da ću plaćati za starudiju kao ovo? Zaboravi. Sljedeći. Ha? Hej, to je moj omiljeni smetlar. Ponovo nisi našao ništa? Od čega ćeš živjeti, ha? Ako nisi spreman prodati tu prikolicu, živi u njoj. Nije da baš puno vrijedi. Hej, neispravni Fergazer raspenjač iz 23. Šališ se. Tata! Tata, hej! Hej! Gle ovo, to je ES 3000 iz 2174. Motor, paljenje, kvačilo, sve je dobro i prodat ćemo ga. Marti, Možemo... gdje si ovo nabavio? Našao sam ga. I išao si u zabranjeno područje, zar ne? Ali tata... Marti, rekao sam ti 100 puta da tamo ne ideš, opasno je. Znaš što će se dogoditi ako te uhvate? Ali tata, tamo su sve dobre stvari, samo sam želio pomoći. Gledaj, obećajem, neću to ponoviti, dobro? Da, do sutra. Marti želi ići nazad do željeznog tornja radi... Prestani! Vuf! Žao mi je, tata. I onako smo mi pronašli to mjesto. Ne mogu nas spriječiti da odlazimo tamo. Nije pošteno. Marti, svaki kopač osjeća isto. Dijelovi robota pripadaju željeznom tornju. Ne mogu nam donijeti ništa osim problema. Znam. Pa što ćemo sada raditi? Nije baš da možemo ovo vratiti natrag. Oho, a što je ovo? ES 3000? Skrivaš od mene, Charlie? Ovo je dobar pronalazak. Daću ti 150 ceha za to, šta kažeš? 150? Jesi li ti lud? Ovo vrijedi najmanje 500 i ne prihvaćamo ništa manje. Marti, molim te. Daj da ja ovo riješim. Hajde, Batone. Dobro, ajde, 175. Ne mogu Uzmi vjerovati ili da ostalo. tata sluša košulju s cvjetićima. Nije za prodaju. Ha, ako se predomisliš, ja sam tu negdje. Koja sramota! Nemoj se usuditi da me ponovo prebaciš u lajući mod. Nije moja greška što moj čip odanosti ne dozvoljava da lažem tvom ocu. Hej, A? vidi! Imamo novog dečka u gradu. Marti, možda se ne bi trebao toliko približavati. A sve je u redu, Batone, ne boj se. Marti! To je samo mutavi stroj. Marti! A ne? Znači, misliš da si ti vruća roba, ha? Pogledaj se, pripremaš TX 750, lijepo. Ajde, Charlie. Marti, jesi li dobro? Pažljivo, mali. Ta mašina će te razderati u komadiće ako joj se previše približiš. Crna ljepotica se vratila. To znači da je generalov povratak neizbježan. Moram pronaći nasljednika Eona. Gaf je uspio pobjeći sa šakom Eona. Iznevjerila si me. Uvjeravam te, uvijek dobro. Znaš kakva bi prijetnja šaka mogla postati. Moramo je se dočepati prije nego se general obnovi. Možda bih trebao provjeriti kako napreduje predsjednik Reimer. Dobra ideja. Da.
Uprava Maksar korporacije, željezni toranj. Nakon sastanka o odnosima s javnošću u 9 slijede kratke upute. U 11 prije podne imate izvršni sastanak u kojoj sobi za konferencije. U 1 poslije podne imate poslovni ručak sa službenicima iz CDF-a u krugu i u 3 poslije podne istraživanje i razvoj će vam prezentirati mjesečni izvještaj. Gospodine, bilo je pravo zadovoljstvo. Što? Ali je nestala. Moji planovi će biti uništeni. Pronađi je odmah. Dobro, Marti, obala je čista. Budi tiho i ostani ovdje. Ko će se pobrinuti da ne upadneš u nevolje? Biću dobro. Osim toga, i onako ne možeš pratiti moj tempo. Mogu, ja sam u izvrsnoj formi. Hej, čekaj me! Može mali odmor, Marti? Ne želiš valjda da mi se pregriju sklopovi? Točno, Marti? Marti! Wow! Batone, vidi ovo! Dobro, imamo pauzu kod tornja. Toranj, Marti! Prešli smo granice! Obećao si Charliju da se nećemo vraćati! Ipak, dobar pogled. Oj! Wow, pravi oklopljeni teretnjak! Može prijevoz! Jednog dana saznaćemo što to kuhate tamo gore. Naravno! Hej, Marti, vidi ovo! Ko je? Gledaj! Je li to zeka jurilica? Ona zna kako se vozi ta stvar. Gledaj kako je brza! Idemo, Marti! Ovi roboti su iz specijalne borbene jedinice željeznog tornja. Ako nas ovdje uhvate, bit ćemo staro željezo. Idemo! Možemo je stići na izvoru! Ovo opet smrdi na nevolju. Marti, ne tim putem! Vrati se! Jesi li lud? Wow! Idiote! Što si mislio dok si okolo pucao? Samo sam je htio uplašiti. Ako i nokat polomi, Reimer će nas pretvoriti u perilice za rublje. Hajde, blokirani mozgu. Marti! Ne vidim je. Ne može daleko stići bez svog vozila. Morat ćemo pretraživati teren. I bolje nam je da je nađemo prije mraka. O ne! Jeste li pronašli moju posvojenu kćer? Ne još, ali stežemo obruč i pratimo ju stopu. Drugačije ću rasporediti pomoćnu jedinicu. Ako postoje svjedoci, riješite ih se. Ali nemojte ni razmišljati o povratku bez nje! U redu, gospodine.
Da vas nisam preplašio, gospodine predsjedniče. Možda trebate bolje osiguranje. Zašto si ovdje? Netko može posumnjati. Da, složio sam se da ne dolazim u toranj, ali stvari su se promijenile. Izgleda da si zaboravio svoje prioritete, pa ću te zato ja podsjetiti. Imaš li uopće ideju kako je teško pretraživati cijelu pustinju u potrazi za malim sitnim metalnim otpacima? Koliko to traje? Reimer, slušaj me vrlo pažljivo. Čekao je u mraku 100 godina. On je strpljiv čovjek. Ali ti si imao dovoljno vremena i dovoljno prilika da izvršiš ovaj jednostavni zadatak. Ako ne možeš pronaći dijelove koji nedostaju generalu do roka koji smo dogovorili, tada ti ne možemo garantirati sigurnost. Razumiješ li? Sklopio sam dogovor s vragom. Od svih dana kad je Ali mogla pobjeći baš danas. Aj, joj, kladim se da recikliranje ovako izgleda. Ej, sigurno smo upali u onaj stari rudnik iridija. Rudnik? Prije u grobnicu. Da li sam spomenuo da mrzim biti pod zemljom? Sa zmijama i paucima i groznim stvarima što gmižu oko tebe kad spavaš? Što ćemo učiniti? Ako pozovemo pomoć, zatvorit će nas radi prekoračenja granica. Baš savršeno. Ej, jesi li dobro? Stražari s tornja su nju lovili. Sigurno je nešto zgriješila. Prekini, Batone. Jesi li dobro? Mislim da da. Što se dogodilo? Ništa strašno. Osim što smo trenutno u klopci. Ali siguran sam da postoji izlaz. Kao ono tamo. Da. Ali to ne vodi ni... O, čudesno, Marty! Potpuno samostalno si pronašao put bez izlaza. Hej! Gledaj sada majstora na dijelu. Ovo je tjesno. Morat ću smanjiti podmazivanje. Aj! Ne brini, naći ćemo izlaz. Baton je zaista dobar u tome. Točno, Batone? Batone! Batone! Ma što je ovo? O, blistavo! Pa, jesi li odavde? Da, ja sam Ali. A ti? Ja sam Marty. Možda poznaješ moga tatu. On je najpoznatiji kopač u okolici. On u pustinji pronalazi sve te super cool dijelove robota. U pustinji ima cool stvari. Trebala si vidjeti što smo našli jučer. Ali nema veze. Ali vjerovatno ti ipak nisi čula za njega. Marty, bila bih bolje bez tvoje pomoći. Znaš? Zato što će onda loviti i tebe, znaš? Oj. Batone, konačno si tu. Što je to? Joj. Vidiš što sam našao? Što misliš koliko mi Jimmy platio za ovo? Sigurno vrijedi bogatstvo. Što je to? Izgleda kao robotova ruka. Ili rukavica. Uopće nije loše za 100 godina staro željezo. Budi pažljiv. Sjeti se što je Charlie rekao. Ovi dijelovi donose samo nevolje. Što ako je klopka ili bomba? Hej, izgleda da još uvijek radi. Hej, ne znaš gdje je to sve bilo?
Hej, jesi li nešto pronašao? Ništa. Čekaj. Što je ovo? To. Nađite je. Znak Eona. Kako to može biti? Što je to bilo? Jeste li dobro, dečki? Naravno, kakvo je to pitanje, super nam je. Samo mi se od straha sledilo ulje. Ovo je bilo čudno. Zašto je to napravila? A, čekaj, ja ću ti pomoći. Pazi! Tamo! Ulovi ih! Što sam to upravo učinio? Vidi, tamo naprijed je otvor. Brzo! Može mala pomoć. Ovdje, tu sam. Zaboravi. Ojojojoj.